sa turnira prenosit će se u Španjolskoj, Njemačkoj, Austriji i Nizozemskoj na službenim kanalima klubova koji igraju na Ravneku. Turnir počinje prvom utakmicu sutra, već u 9:30 otvaraju Rijeka i Ajax Frankfurt. Službeno otvaranje turnira bit će u 16 sati, a Dinamo svoju prvu utakmicu igra sutra u 6:15 protiv mađarskog Ferencvarosa. To su neki tehnički detalji. Pozdravio bih ovdje gospodu Ivu Šuška, direktora škole građanskog nogometnog kluba Dinamo, gospodina Tomislava Rukavinu, trenera juniorske momčadi, te njihovog kapetana Darija Špikića, koji bih zamolio za par uvodnih riječi kako se osjećate uoči početka turnira. Pa evo, cijela ekipa i ja, svjesni smo koliko je ovo veliki turnir. Spremni smo i vjerujemo u nas. Naravno, svjesni smo da Žige su bili veliki igrači na tom turniru koji su izdali petak i vjerujem da ćemo imati isto tako koji oni biti taj petak i da smo izgledali. Da smo imali sad derbi sa Ajdukom, što je derbi preksutra sa Rijekom, što sljedeći tjedan igramo utakmicu UEFA, ali ovaj turnir za koji se klub kao institucija potrudio da ga organizira na najvišem nivou, mogu samo biti zahvalan i mislim da u organizacijskom dijelu će sve štimati. Europske momčadi, da osjete taj, kakav je taj nogomet koji se igra vani i da probaju vidjeti šta im još fali, odnosno koliko im još fali za onaj prelaz iz juniorskog u seniorski nogomet, jer ti mladići po godištu jesu juniori, međutim ta dobna granica se brzo spušta, mladi igrači sve više i sve brže dolaze u prve momčadi i ovakvi turniri, ne samo kod nas nego i vani, su odlična proba, provjera svih njihovih mogućnosti, talenta koje imaju, rad u kojoj